Nepoznata priroda. Životinje predosjećaju potres. Piše Adolf Bele. U razornim potresima samo je u ovom stoljeću izgubilo život više od 2 milijuna ljudi, a mnogi bi se spasili da su pravovremeno obratili pažnju na neobično ponašanje života. Čovjek je nemoćan pred snagom prirode, posebno pred potresima. To se dokazalo i u nedavnom katastrofalnom potresu što je zadesio Sovjetsku Republiku Armeniju. Točan broj žrtava u toj katastrofi još nije poznat. Inače, samo u ovom stoljeću u potresima je izgubilo život više od 2 milijuna ljudi. Samo je potres u Tangstanu, Kina, 27. srpnja godine gospodnje 1976. odnio 655.000 ljudskih života. Kronike pokazuju da ni to nije bio najstrašniji potres. Taj epitet pripada onom što se je pogodio kinesku provinciju Shaanxi ljeta gospodnje 1556. kada je poginulo više od 830.000 ljudi. Ipak do sad najsnažniji potres nije ni taj, već onaj što je zadesio Lisabon godine gospodnje 1775. u kojem je poginulo 60.000 ljudi. Imao je snagu 9 stupnjeva po Richterovoj ljestvici. Ispitivanja su pokazala da je ogromna snaga te nekontrolirane energije mogla prouzročiti znatno manji broj žrtava, samo da su se na vrijeme uočile značajne promjene u ponašanju domaćih i divljih životinja. Jer svojim promijenjenim ponašanjem kazuje i narodno iskustvo, one najavljuju skori potres, a to omogućuje poduzimanje mjera za ublažavanje razornih posljedica te prirodne stihije. Posebno ponašanje životinja. 6. svibnja godine gospodnje 1976. nad San Leopoldinom, sjeverna Italija, nebo je bilo kristalno čisto. Temperatura je bila 30 stupnjeva Celzija. Stanovnici tog sela su obavljali svakodnevne poslove, a neki su vjenčarili čekajući večernje osvježenje. U 21 sat mjesto je pogodio potres jačine 6,5 stupnjeva po Richterovoj ljestvici. Tek nakon potresa seljaci su se prisjetili neobičnog ponašanja životinja tog poslijepodneva i te večere. Oni što su radili u polju sjećali su se oštrog glasanja srna, sasvim neuobičajenog za to doba godine. 2 sata prije potresa na brijegu, stotinjak metara iznad sela, zbilo se 15 srna. Blizu njih stajala su 4 jelena. Ništa nisu pamtili da su se ikad prije te plašljive životinje toliko približile selu. Promatrali su ih daleko ozor. Sve su životinje pognule glavu do zemlje, ali nisu pazili. I domaće životinje su se ponašale neobično, pričali su kasnije stanovnici San Leopoldina. Pjetlovi koji su uvijek rano odlazili u kokošinjce na spavanje kao da nisu namjeravali ući u njih. Tek oko 20 sati, dakle 2 sata nakon uobičajenog vremena, seljaci su ih s velikom mukom natjerali u kokošinjce. Neposredno prije potresa ti su pjetlovi izletjeli iz kokošinjca. Tek nakon potresa su mještani postali svjesni da neposredno prije katastrofe u selu nije bilo ni jedne mačke. Te životinje, inače čvrsto vezane uz kućno ognjište, pobjegle su iz sela i vratile su se tek 3 dana nakon potresa. Posebno zanimljivo indikativno bilo je ponašanje mačke obitelji Ospadeleto iz San Leopoldina. Njihova je mačka iznijela svoje dvoje mačića iz kuće u vrt, a kad ih je gospođa Ospadeleto vratila u kuću, mačka ih je ponovno iznijela van. Druga mještanka je kasnije također govorila o neobičnom ponašanju svoje mačke koja je počela nervozno micati
ušima trčati u okrug posobi uzaludno tražeći izlaz iz kuće. Mnogi su opisivali još neobičnija događanja, jedni su vidjeli miševe i su tako rekli kako trče po kući. Neki su mislili da te životinje zato tako trče po kući što su mačke napuštale ognjišta, a drugi su pretpostavili da su ti glodavci predosjetili skori potres. Bilo je neobično i ponašanje bikova. Iako dobro nahranjeni i spremni za san, podivljali su pokušavajući se osloboditi lanaca. Krave su opet nervozno micale ušima, posvuda bjesomučno udarale repovima i mukale kao da ih kolju. Psi provaljuju u kuću. I vlasnici pasa su kasnije opisivali neobično ponašanje svojih četvronožnih prijatelja. Dva psa, prisjetio se njihov vlasnik, silovito su navalila na vrata nastojeći provaliti u kuću, a kad je vlasnik vrata otvorio, oni su pobjegli. Jedan od pasa vratio se trećega, jedan od četvrtog dana nakon potresa. Jedna je kuja odvukla svoje mlade u vrt, slično kao što je učinila već spomenuta mačka sa svojim mačićima. Drugi psi koji su inače noću uvijek spavali u kući svog gospodara nisu se nikako dali dovući pod krov. Za potrese što je te večeri razorio dio sjeverne Italije, neobično su se ponašali i ptice i perad. Pjetlovi su kreštali kao kad ugledaju ptice grabljivice, kao kad im zaprijeti opasnost. Kanarinci su 10 minuta prije potresa počeli neobično crkutati i skakati po krletki kao podivljali. Pokušavali su izletjeti iz svojih nastambi udarajući pritom snažno u rešetke krletki. Nekoliko mjeseci kasnije San Leopoldino je zadesio još jedan potres. Bio je jačine 6,1 stupanj Richterove ljestvice. Životinje su se ponašale kao i za prvu potres. Kinezi probijaju led. Nakon analize svega što se događalo u Portlandiji, pokazalo se da je ljudskih žrtava moglo biti manje da su ljudi vodili računa o ponašanju životinja. Nacionalni ured za potrese u Kini objavio u lipnju godine gospodnje 1974. da se za godinu ili dvije može očekivati jak potres u provinciji Liaoning. Ta prognoza je bila rezultat četverogodišnje analize potresa što su zadesili tu daleko istočnu zemlju u posljednjih 2200 godina. Seizmološkim, geodetskim i geomagnetskim mjerenjima potvrdila se ta pretpostavka. Rezultati su upozoravali da će se u toj provinciji desiti značajni geološki poremećaj. Nakon toga počeli su tečajevi za amatere o prvim najavama potresa. Stručnjaci su ih učili kako će uočiti prve znakove koji nagovještavaju potres. Ako je kineska tradicija pozna već nekih 3000 godina, u tom pripremanju za potrese sudjelovalo više od 100.000 ljudi. Manji dio amatera učio je na tečajevima kako će mjeriti promjene u elektromagnetskom polju, dok su se ostali upućivali u neobične promjene ponašanja životinja. Na brojnim primjerima im je objašnjeno kako životinje pokazuju strah, kako se glasaju u panici, kako napuštaju jazbine ili kako pokušavaju pobjeći iz svojih staništa. Polaznici tečajeva su slušali i o promjenama temperature izvorske vode i o promjeni njenih kemijskih svojstava prije potresa. Uz ostale neobične znakove stručnjaci za potrese spominju i munje iz vedra neba, zatim munje iz zemlje, pa i takozvane vatrene kugle i vatrene stupove koji su obično crvenkastoste ili plave boje. Spominju i neobjašnjivu svjetlost koja se javlja neposredno prije potresa te tutnjavu u zemljenoj utrobi nalik na grmljaku. Trud se isplatio. Uložen je veliki napor da bi se toliki brojni ljudi naučilo uočavati što najavljuju skore potrese, ali se trud isplatio. U području Tangtung primijećeno je sredinom ljeta gospodnje 1974. godine neobično ponašanje životinja. Zmije su se probudile iz zimskog sna, izašle su iz svojih skrovišta i smrzle se na snijegom pokrivenoj zemlji.
Pojavili su se i štakori u velikim skupinama. Bili su toliko bezglavi da ih se mogu uhvatiti rukom. Zagonetno su se ponašali i krave i ptice. Izvorska voda u tom kraju se zamutila, počela je šumjeti, a dno izvora promijenilo je oblik. Po tim i drugim znakovima bilo je prognozirano da će se do 2 godine dogoditi nešto slabiji potres u području sjeverno od onog u kojem je ranije predviđen potres velike snage. I potres se dogodio. Epicentar mu je bio 70 km istočno od Haičenga. Neobično ponašanje. Tako se potvrdilo da se krenulo dobrim putem. Promatranju ponašanja životinja i obrazovanju seizmologa amatera poklonjena je još veća pažnja. I u siječnju godine 1975. Kinezi su uočili neobično ponašanje životinja. Zmije, pjetlovi, štakori, psi, mačke, konji, ovce, tigrovi i druge zvijeri i domaće životinje bile su zahvaćene neobičnim strahom. U veljači je broj izvještaja o čudnom ponašanju životinja znatno porasta. Psi su bjesomučno lajali, guske su pokušavale uzletjeti na drveće, svinje su kao divlje grizle jedna drugu, pjetlovi se nisu dali u kokošinjce, krave su se pokušavale otrgnuti od svojih vezišta, štakori su izašli iz svojih rupa i ponašali se kao pijani. A trenirani policijski psi otkazali su poslušnost. Tada se je voda u bunarima zamutila. Iz nekih izvora počeli su šihtati mlazovi plina, a u drugima se voda zapljenila. Osjetili su se i prvi slabiji potresi, njihov se intenzitet pojačavao. Sumnje više nije bilo. Pokrajinu Haičangu će zadesiti jak potres. Stanovništvo je evakuirano, a životinje su izvedene iz staja. Dragocjenosti su iznesene iz kuća, automobili su sklonjeni na slobodan prostor. Potres je bio iste večer u 19.36 sati. Intenzitet mu je bio 7,3 stupnja po Richterovoj ljestvici. U najčešće pogođenom području oko epicentra u Haičengu, gdje je u to vrijeme živjelo 500.000 ljudi, srušilo se 50% zgrada. Da nije bilo pravovremene evakuacije, živote bi bilo vjerojatno izgubilo na desetke tisuća ljudi. A trebalo je mnogo upornosti da bi se ljude uvjerilo da će to područje zadesiti potres. Mnogi nisu vjerovali toj prognozi pa su nasilili izvedeni iz svojih kuća. Međutim, nije bilo dovoljno vremena za evakuaciju svih sumnjičavih. Zato je i bilo dosta žrtava. Točna prognoza potresa kineskih stručnjaka izazvala je veliku pažnju u mnogim zemljama svijeta. Jedna grupa američkih znanstvenika analizirala je način rada kineskih seizmologa i ustanovila je da se drže tri polazišta za prognoziranje potresa. Od promjene ponašanja životinja, promjena na površini voda, stajačica i bilježenja manjih potresa neposredno prije glavnog udara. Smatra se da se po ponašanju životinja može mnogo pouzdanije zaključiti o snazi glavnog udara nego po seriji manjih potresa koji mu prethode. Zbog toga mnogi smatraju da bi se upravo ponašanju životinja morala posvetiti veća pažnja. Neki zapadni stručnjaci misle da životinje mijenjaju svoje ponašanje zbog masovne psihoze uoči potresa i bez ikakve realne podloge. Ali u tom slučaju ostaje tajna kako su kineski stručnjaci uspjeli točno predvidjeti potres upravo na promjenama u ponašanju životinja, premda ne znaju objasniti mehanizam koji uvjetuje te promjene. Poznati američki seizmolog Clarence C. Allen s Instituta za tehnologiju u Pasadeni tvrdi kako su kineski stručnjaci ipak uvjereni da su promjene u ponašanju životinja u ovom trenutku najpouzdaniji znak skorog potresa. Europska iskustva.